Nismo znali, nismo htjeli našu ljubav sebi priznati. Drugi su nam oduzeli snove, a mi smo se samo gledali. Nismo znali, nismo htjeli. Ivica Todorić je preko noći postao državni neprijatelj broj 1. Političari ga kritiziraju, mediji ga razapinju. Nakon što Agrokor propao, čak i politika tom Bekovom okrenula svoja leđa. Ali još vani nije bilo tako. Tada su Todorića politika, ekonomski analitičari i mediji još uvijek hvalili, ako su ga se uopće i usudili spomenuti. Tako je bilo i s poreznom upravom. Danas, kada svi napadaju Todorića, lako je zaboraviti kako je to do jučer izgledalo. Sjetimo se da Agrokor od 2005. nije plaćao svojih 20% poreza na dobit, iako su isplatili sebi 670 milijuna kuna iste dobiti. Porezna uprava na to nikako nije reagirala. Sjetimo se kako se skriva porezni dug Agrokora. Sjetimo se kako porezna uprava godinama se nije osuđivala zalaziti u Agrokor, a sitne firme s jednim zaposlenikom se maltretiralo za nebitne detalje. I kako je Todorić indignirano 2012. zvao Banske dvore jer se eto njega porezna usudila provjeriti, a to je dospjelo i u medije. Sjetimo se kako se Todorić toleriralo da probija sve moguće rokove plaćanja, čineći od svojih dobavljača svoje kreditore. Sjetimo se kako je Agrokor mogao kasniti isplaćanje poreza, a pritom ostati ugledi poduzetnik, dok se malo čovjeka razapinjalo za sitniš i proganjalo ovrhama. Sjetimo se kako su Todorići svoje privatne troškove prebacivali na Agrokor, a pritom su zaboravili platiti porez na dohodak. Jer je to sve bilo slučajno? Jer je to bilo bez podrške institucija? Propast rasta Ivice Todorića, iako on vjerojatno neće ostati bez svoje privatne imovine, simbolički označava konačni debakl na upečene tajkunske elite 90, kao i čitavog privatizacijsko-tranzicijskog modela, koji nas je doveo do činjenice da su nam realne plaće, gledavši kupovnu moć, danas gotovo za trećinu niže nego prije 40 godina. No to što Todorić više neće biti vlasnik Agrokora, iako nas možda raduje, neće ništa bitno promijeniti. Hrvatska i dalje ostaje zemlja nejednakosti, emigracije, bijede i besperspektivnosti. Želimo li drugačije i socijalno pravednije društvo, trebamo se i dalje boriti. Ne samo protiv tajkuna, kao što je Todorić, nego i protiv političke elite i državnih institucija koje djeluju kao njihov servis, a pretvorno ih se odriču tek kada voda dođe do grla. Niste znali, a? Niste znali našu ljubav sebi priznati. Drugi su nam oduzeli snove, a mi smo se samo gledali. Nismo znali, nismo